Gospodine Staziću, već u više navrata, a i kroz ovo vaše izvješće stalno spominjete tzv. Domoljubna koalicija, pa ja vam govorim tzv. Zastupniče Hrvatskog sabora gospodine Staziću. Rekli ste da nije u redu da čovjek, gospodin Radman, nije ovdje da ima priliku braniti se. A da se čovjek brani koji nije u Saboru. Ne treba se njemu posebno braniti dok ima vas ovdje, sad je li on s tim sretan ili nije, to je njegov problem. Ali kako će se braniti, pitam vas, cijeli niz interesnih grupacija, čitaj građana, prvenstveno mislim hrvatskih branitelja, RH, na uzurpaciju javnog prostora jučer na HRT-u, bez prava izražavanja svog stava na rad gospodina Radmana, na javnom mediju koju usput svi građani Republike Hrvatske plaćaju. Pa vas molim da uistinu budete principijelni onako kako to vi vrlo često niste, da jednom za navijek shvatite da je Hrvatska televizija javna televizija i da je svaki građanin Republike Hrvatske plaća za razliku od nekih drugih komercijalnih televizija. Hvala. Točno je, nekoliko puta sam vas nazvao takozvana domoljubna koalicija, takozvana zato što se tako zovete. Eto. A to je jedan razlog. Jer ako, to je jedan razlog. A drugi razlog je što ne vidim puno domoljublja u tome. Osim ako je za vas domoljublje ne poštivati struku, ne poštivati proceduru i napadati institucije kao što je Vijeće za elektroničke medije. Ako je to domoljublje, onda možda zaslužujete da vas se ne zove tako zvanima.